Novac, kinta, šuška, lova, perje, zelembači, keš, samo su neki od mnogih naziva kojima se od milja naziva novac. No novac nije samo roba koju se treba ili za kojom se žudi. Novac je puno više od toga. Novac je dokument prošlosti, ali i priča o odnosima u sadašnjosti. Novac u svom papirnatom i kovanom obliku, na svoje dvije strane utek nekoliko riječi ili slika, priča o duhu vremena u kojem je nastao. Ponekad o nekom vremenu još više govori ono što na njemu nije napisano. O čemu priča novac? To ćemo ga upitati ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Ivor Altara Spenda, autor knjige Memento Momenta, povijesne zgode i nezgode ispričane novcem, inače sveučilišni profesor na sveučilištu Libertas. Dobro večer. Dobro večer. Vi ste tako jedan spoj i brokera i numizmatičara i sveučilišnog profesora, tako da je to već možda jedan mali dio odgovora zašto ste napisali ovu knjigu, a sad nam vi recite što zapravo znači naslov knjige, koji su bili motivi, o čemu se ona u stvari radi, kako nas je ona dovela do ovdje gdje jesmo. Je, dakle, naslov knjige Memento Moneta, a to je zapravo igra riječi. Postoji stara latinska sentenca memento mori, što znači sjeti se čovječe da si smrtan. A onda sam se poigrao sa tim nazivom, pa sam rekao memento moneta, odnosno sjeti se čovječe vlastite monete. Mm-hmm. Čini mi se da je vrijedno se sjetiti naše monete, jer naše monete, odnosno naš novac, nam pričaju iznimno vrijedne priče koje imaju svoju povijesnu pozadinu, a smatram da su jako, jako korisni za današnje vrijeme. Knjiga je nastala, pretpostavljam kao i sve knjige, tako da autor se želi izraziti, želi neku poruku prenijeti. A drugi važan motiv su bili moji studenti, jer mi na nastavi radimo sa različitim numizmatičkim materijalom, kao što smo ovdje, imamo različiti novac. Tako stol, ja na nastavu, stol pun love. Tako, upravo to. Ja na nastavu donesem novac i onda mi proučavamo taj novac, analiziramo ga, učimo kroz zabavu. Kroz novac se doista može puno naučiti, upravo zato jer na njegovoj prednjoj strani istražnje uvijek nešto piše, neka je slikica i iz toga se mogu shvatiti ne samo i vremena, godine, ljudi, možda čak i ekonomski odnosi, možda čak i one, kako ste rekli, neizrečene stvari. Tako. Pa eto, prije nego što damo tih par primjera, tih priča koje proizlaze iz novca i zapravo govore ponešto i u povijesti, ekonomskoj povijesti uopće i novijoj i starijoj, kada, gdje i zašto je zapravo nastao prvi novac i koji su najstariji novci koji se mogu naći zapravo kod nas, a kod nas je povijest novčarstva duga barem 2500 godina od kad je novca. Tako je, novac je zapravo jako emotivna tema. Ona nas, mi plaćamo i bivamo plaćeni kroz novac i zbog toga je ljudima vrlo emotivno zato što mi procjenjujemo vlastitu vrijednost. I zato što je to tako emotivno, mi često zaboravimo zašto je novac uopće nastao. A nastao je iz vrlo prozaičnog razloga, odnosno da pomogne, da olakša ljudima život u zajednici. I ovdje je ovaj drugi dio rečenice, život u zajednici, zapravo ključan, jer novac čovjeku kao biću zapravo ne treba. Kad je čovjek bio u preriji i lovio životinje, novac mu uopće nije trebao. Novac mu postane važan kada živi u zajednici. Morao se dogoditi jedan veliki evolucijski skok, a to je da je čovjek se stacionirao, počeo je proizvoditi dovoljno hrane za sebe zahvaljujući podjeli rada i stvorio je prve viškove. Kad imao višak, počela je i trampa, dakle mijenjanje različite robe što mu je trebalo, a onda je ustanovio da bi možda bilo dobro napraviti neku vrijednost, standardiziranu vrijednost, da ne mora svaki put ispočetka promišljati koliko nešto vrijedi, koliko jaja treba dati za kilu soli. I zapravo novac je iznimno važno sredstvo, možemo reći da je to kao otkriće vatre ili kotača, zapravo je pomogao čovjeku da može funkcionirati u zajednici. I ponekad da osiromaši. Pokažite nam par slika novaca s kranačkih prostora. Ovo nije iz našeg prostora, ovo je novac iz Lidije iz 5. stoljeća, dakle Lidija je današnja Turska, tada se smatra da je nastao prvi novac i kod njega su važne zapravo dvije stvari. I one su relevantne za cijelu monetarnu povijest, a vidjet ćemo i za socijalne odnose. Prvo, od čega je napravljen novac? Prvi novac je napravljen od legure zvane elektrum, to je legura, odnosno slitina zlata i srebra, a na njoj su bili prikazani simboli vladara.
bilo da je to bio znak ili u rimsko doba smo baš se pokazala rimska glava. E, to su dva ključna elementa koja se provlače kroz cijelu povijest. Dakle, pitanje tko radi novac i dakle, tko i što je na novcu prikazano. Simbol i od čega je napravljen. Ta dva pitanja vidimo da kroz cijelu povijest se provlače i onda imamo različite primjere, na primjer od Bana Jelačića pa do suvremenoga novca kontinuirano. Ili možemo naći razloge zašto su dva američka predsjednika ubijena. Pa dobro, evo, spomenuli ste Bana Josipa Jelačića koji je zapravo vezan uz prvi hrvatski novac koji se zvao Križari. Naravno, svaki od tih, iza svakog od tih novca uvijek stoji neka politička pozadina, priča, odnosi sila. Kako je nastao taj novac? Što mu se dogodilo u njegovoj ne baš jako dugoj povijesti i kada se on zapravo našao i sam kao motiv na novcu, Ban Jelačić? Da, Ban Jelačić je zapravo jedna tragična figura. Iako mi ga znamo kao našeg nacionalnog heroja i on to nesumnjivo jest bio i pamtimo ga po tome što je bio lučonoša nacionalne svijesti. Međutim, ljudi se sjete, ali nije to prva stvar s čim povezujemo Bana Jelačića, a on je zapravo značio monetarnu povijest Republike, odnosno monetarnu povijest Hrvatske. Kao što ste rekli, kreirao je prvi novac, možemo reći prvi pravi novac Kraljevine Hrvata, Slavonije i Dalmacije, i to su bili ti križari. To je bilo 1848. dakle revolucionarne godine, kada zbog određene okolnosti u tadašnjom Habsburgskom carstvu, carstvo nije imalo dovoljno novaca srebrnog i brončanog kovanica da po cijelome svome carstvu da ga proširi. Inače, u vrijeme Austro-Ugarske, Zagreb je bio četvrti najveći grad nakon Beča, Budimpešte, Praga i onda je bio Zagreb. Nije bilo novca. I onda su pojedini gradovi izdavali vlastiti novac, a trebao je novac i Banu, odnosno Banskom vijeću. Kupio je stroj, napravio je, dao je da se naprave kalupi za taj novac i onda ga je išao izrađivati. Međutim, kao što nam povijest kaže, novac mora netko, neki suveren kreirati. I onda je išao pitati, odnosno Franjo Rački je poslao pismo u Beč da li ima dozvolu za kovanje novca u Zagrebu. I to na Gornjem gradu. A onda su mu odgovorili, ekspresno je dobio odgovor. Prvo je dobio malo novaca, 2000 guldena su mu poslali i rekli su mu da istog momenta mora zaustaviti kovanje novca. I to argument su upotrebili jer se ne može Banskoj upravi priznati pravo kovanja vlastitoga novca. Dok se ovima govore, može. E, oni mogu. Ali to je ono što smo na početku rekli. Tko ima pravo kovanja novca, to je prava moć. Ban Jelačić je sam odmah dao nalog da se to ukine. Prestao je kovati novac i on je bio osobno raspolučen. S jedne strane je bio velikan hrvatski i promovirao hrvatsku stvar, a s druge strane je bio vojnik monarhije. I gdje se on i sam našao na novcu i kada? Zbog svog značaja, Ban Josip Jelačić je čak dva puta bio na novcu. Jedan put u Kraljevini SHS na 1/4 dinara i drugi put u Republici Hrvatskoj na novčanice 20 kuna. Evo, spomenuli ste odnos između države i središnje banke. Mm-hmm. To je zapravo cijela osnova pitanja moći koja se veze uz novac, gdje novac nije dakle samo nešto što nam ipak, budimo realni, olakšava život, da nekako imamo nekako obračunsko sredstvo. Postoje zanimljivi primjeri kada ta moć zapravo ide slijeva na desno, a ponekad čak živi i paralelno na neki čudan način. Mm-hmm. Pa eto, zanimljivo je vidjeti što nam priča recimo pitanje izdavača novca na primjerima recimo Hrvatske, na primjerima Indije, koja pogotovo ima jedan vrlo egzotični primjer koji pokazuje kako je zapravo vrijednost vrlo relativna stvar. Je, dakle, ova dva su primjera relevantna. Ja imam 45 godina, u svom životu sam prošao 4 valute, dakle, jugoslavenski dinar, hrvatski dinar, kunu i euro. Ovdje me reži, siguran sam, mislim poživiti, ali mislim da nije kraj. Ovdje, kada vidimo taj odnos između vlade i središnje banke, zapravo govorimo o strukturi moći. U hrvatskom primjeru to nije toliko dobro vidljivo, ali je dobro školski zato što nam može dobro oslikati situaciju. U Hrvatskoj situacija je jednostavna. Dakle, prvo smo imali hrvatski dinar, to je ovaj ovdje, i treba znati da je Hrvatska narodna banka osnovana 1990. Božićnim ustavom, ali do 1994. dok smo imali hrvatski ratni dinar, na novcu je pisalo je Republika Hrvatska, izdavatelj je Republika Hrvatska i izdavač je ministar financija, odnosno potpisnik. Ministar financija. Onda je došla kuna 1994. Evo ga, možemo ovu veću. E, ali tu nešto drugo piše, a mi
kad se radim sa studentima, onda mi šta radimo? Mi čitamo novac. Nama je ono što piše na novcu, sve piše. Novac je takav medij koji zapravo, zato što je sažet, na njemu sve piše i nema skrivenih poruka, najčešće. Dakle, ovdje piše Narodna banka, više ne Republika Hrvatska, nego Hrvatska narodna banka. I drugo, potpisnik je guverner. S obzirom da u Hrvatskoj je Narodna banka u 100%-nom vlasništvu države, to nije sporno. Ja u knjizi sam rekao da je Hrvatska narodna banka zapravo produžena ruka države. Međutim, u Indiji imamo jednu jako zanimljivu situaciju, a to je da u Indiji trenutno postoji, odnosno na snazi su opticaji, su 7 novčanica. Od toga 6 izdaje središnja banka, a jednu novčanicu izdaje država. Evo ovdje su prikazane te dvije novčanice. Dakle, ovo je od središnje banke, a ovo je od države. I one istovremeno cirkuliraju. Istovremeno cirkuliraju i zanimljiv je tekst. Na novcu od države ne piše ništa, međutim na novcu od središnje banke piše na engleskom jeziku obećanje koje guverner daje, i to vrijedi pročitati. Kaže, I promise to pay the bearer the sum of 20 rupees. Dakle, guverner obećaje donosiocu novca 20 rupija. I sad moji studenti bi, mlada generacija, rekli WTF, mislim, šta to znači, ja imam novčanicu 20 rupija i dođem kome i dobit ću šta? Dobit ću 20 rupija, to je obećanje. Međutim, postavlja se pitanje kojih 20 rupija? Dobit će se novac od središnje vlade. Od vlade se dobiva novac, jer jedino to je novac. Novac vlade to je imovina, a novac od središnje banke to je zapravo za državu trošak. Jedno i drugo je novac, platežno sredstvo, ali jedno je imovina, a drugo je trošak. Ovo je, i to je neka zapravo vrst bona prema novcu, rekao bih. Ovo je zapravo jedna vrst izmišljenog zlatnog standarda, mm-hmm, zato što je to jedna vrst obećanja koje država daje. I nevjerojatno je da to istovremeno tako postoji. Evo, kad se gleda kroz priču koja se može isčitati o povijesti sa novcem, mm-hmm, uvijek je vrlo zanimljivo doći u Ameriku, jer ipak je dolar najslavnija i već dugo vremena najglavnija valuta, svakako dobro propagirana i u filmovima. I sad tu postoji vrlo zanimljiv dio povijesti koji se upravo bavi tim odnosom središnje banke i države, koji je čak obilježen i zanimljivim pričama o mitskim i legendarnim američkim predsjednicima, mm-hmm, njihovim sudbinama. Pa još dan danas se mogu naći i razni primjeri novca i novčanica koji pričaju tu priču. Pa koja je to veza dolara i te pitanja tih monetarnih nekakvih valova, i na kraju krajeva kako nas to vodi do predsjednika, recimo Abrahama Lincolna i Johna Fitzgeralda Kennedya, među kojima su doista brojne paralele? Dakle, zapravo govorimo o ubojstvu dva predsjednika i postavljamo se pitanje koji bi bio motiv, tko je to napravio i koji bi bili motivi. Kad govorimo o odnosu između američke države i njene središnje banke, onda tu počinje zapravo ta priča. Opet se vraćamo na početno pitanje tko izdaje novac. U knjizi iznosim tezu, ni ona moja originalna, ali na novcu se to dobro vidi, da zapravo možemo tvrditi da je postojao monetarni motiv za ubojstvo oba dva predsjednika, jer su u monetarnom smislu napravili istu stvar. Ajmo se sad staviti u ulogu Abrahama Lincolna. Dakle, 1861. godina je, ja sam Abraham Lincoln i predsjednik sam Unije, borim se protiv konfederacije, dakle ulazim u rat. Postavlja se pitanje kako da financiram taj rat. Postoji više opcija. Jedna od opcija je da kreiram središnju banku koja će mi dati novac. Ali to se u ratu ne radi. Dakle, stvarati novu instituciju, to nije baš običaj. Republika Hrvatska je, recimo, 94. radila novi novac, 95. je bila Oluja. Mi smo to napravili tijekom rata. To pokazuje jednu snagu države da krene u to. I to je jedna neobičajna stvar. Dakle, kreacija središnje banke nije opcija. Još je dodatno činjenica da je Abraham Lincoln imao iskustvo dva pokušaja stvaranja središnje banke, 1791. i 1816. a obje je bilo neuspješno. Dakle, to ne. Druga opcija mu je bila da se zaduži na međunarodnom tržištu. A koje je bilo međunarodno tržište polovicom 19. stoljeća? Pa zapravo velike kolonijalne sile, čitaj Britanija. Oni su uzimali kamatu od 25 do 35%. Zadužiti se kod njih za bratoubilački rat, da oni dobivaju benefit od toga, 70 godina prije toga si ratovao za nezavisnost, bi bilo suludo. I onda se on sjeti ono jedino što je mogao, to je pitanje, a tko ima pravo, tko je suveren, tko može kreirati novac? Pa to je američka država, a on je predsjednik. I upravo to je napravio. Kreirao je novac, odnosno to su ti takozvani famozni Lincolnovi zelembači.
Evo ovako su izgledali, ime su dobili po svojoj karakterističnoj zelenoj boji. Prvo je bila ideja da će se kreirati 150 milijuna dolara. Na kraju rata se ustanovilo da je to bilo 450 milijuna dolara. Ekonomisti naši bi mogli izračunati koliko bi to bilo u današnjim vrijednosti. Dakle, to su u pitanju desetine, možda i stotine milijardi dolara. Ali šta je on s time napravio? On je zapravo izbio dobit kamatu s bankarima međunarodnim. Dopusti da pročitam ti iz knjige jedan citat šta su napisali u The Timesu, što je bio tekst u ime bankara. Pa kaže, ako se lukava financijska politika koje svoje podrijetlo ima u Sjevernoj Američkoj Republici potpuno učvrsti, tada će se ta vlast opskrbljivati vlastitim novcem, bez ikakvoga troška. Otplatit će dug, imat će sav novac potreban za vođenje svoje trgovine. Postaće najnaprednija zemlja u povijesti civiliziranih država svijeta. Umovi i bogatstvo svih zemalja ići će u Sjevernu Ameriku. Ta vlast mora biti uništena ili će ona uništiti sve monarhije na kugli zemaljskoj. E pa sad se ja pitam da li se ovo može shvatiti kao prijetnja. Ne? Točno 100 godina kasnije imamo... Povijest se praktički ponovila sa Kennedyjem. Dakle, šta je Kennedy napravio? Naravno, u sasvim drugačijim povijesnim okolnostima, napravio zapravo isto. Kennedy, u vrijeme Kennedyja, dakle 1963. kad je ubijen, postojala središnja banka koja je osnovana 1913. Nju je osnovao, odnosno potpisom ustanovio predsjednik Wilson i možda je to razlog zašto se upravo Wilsonova profilna slika, da tako kažem, nalazi na najvećoj novčanici ikada tiskanoj po nominali, to je 100.000 dolara. Inače, ova zanimljiva novčanica ima jako zanimljivu svoju povijest, ali ona je bila zabranjena, zakonom zabranjena za građane, služila je isključivo za međubankarska plaćanja. Dakle, postojala je središnja banka i postoje zlatni standard uveden 1944. sa Bretton Woodsom. To je bio način kako je zapravo Amerika monopolizirala cijeli svijet sa svojim dolarom. Još samo jednu važnu stvar treba reći, a to je ekonomska situacija. Dakle, nakon Drugog svjetskog rata Amerika je bila ono što je danas Kina. Proizvodila je sve za cijeli svijet jer je cijeli svijet bio razrušen. Od kraja Drugog svjetskog rata do 1963. imao si situaciju da se cijeli svijet polako počeo oporavljati i nije više trebao američke proizvode. A imali su dolar i postavilo se pitanje šta će sa viškom dolara. Ono što im je omogućio Bretton Woodski dogovor, a to je da su mijenjali dolare za zlato. Dakle, tkopnilo američko zlato i kao što znamo, 71. Nixon je to pravilo ukinuo. Kao privremeno, pa to trajalo. Vratimo se mi na Kennedyja. Dakle, bila je situacija da je on se vidio da mu izmiče zlato iz njegovih rezervi i onda je napravio potez, možemo reći majstralan, a možda ga je to došlo glave, okrenuo se drugom plemenitom metalu, srebru, koje ima u trezorima Ministarstva financija. I izdao je od države, dakle ne Federal Reserve Note, nego United States Note, izdao je 4,3 milijarde dolara. Imamo i te novčanice, to je također numizmatički kuriozitet. Ovo bi bile, ovo sa crvenim znakom, ovo je novac Kennedyjeva, ajmo to tako reći, figurativno izraženo. Na njemu piše United States Note, a ovdje je, ovo je klasični dolar, Federal Reserve Note. Zanimljivo je da je središnja banka, dakle Fed, Americi naplaćuje kamatu za svaki isporučeni dolar. Drugim riječima, ovaj novac beskamatni, ovaj novac s kamatom. Što je Kennedy napravio? Pa zapravo izbio je dobit za 4,3 milijarde Fedu koju za to uzima. 4 mjeseca nakon što je potpisao tu famoznu uredbu da kreira novac, Kennedy je bio mrtav. I sad se možemo postaviti pitanje. Ja ću sokratovski reći da ne znam, ali pitam tebe i gledatelje. Evo, pitanje glasi... Zašto su bili ubijeni? Pitanje glasi što priča novac, ili tako? Upravo to. Spominjali ste zlatni standard. Znači, naravno, i pitanje zlata i vrijednosti zlata je sad jedna opširna tema, zašto je vrijedno. Ali zapravo zanimljivije pitanje, što bi bilo sa svijetom kad bi se opet uveo zlatni standard, jer za razliku od ovog takozvanog fiat novca kojeg možeš tiskati u nedogled, zlato ne možeš stvarati u nedogled, nisi ga zapravo ni stvorio nikad, samo si ga iskopao. Pa kako bi bilo to, ta situacija, recimo, kad bi zlatni standard opet postao nekako aktualno pitanje? Ovo je velika tema i meni osobno jako draga i kad razgovaram sa svojim prijateljima ekonomistima, kad im uopće dam ideju da bi možda kao rješenje problema monetarnog, a moramo reći šta je problem monetarni, upravo ovo kreacija novca ni iz čega. Dakle, monetarna situacija je trenutno tako da ima nikad više u povijesti novca i to je jedan bubble ili ti balon.
Nikad u povijesti nismo imali tako veliki balon kao što je to monetarni balon. I sad potencijalno rješenje za to bi možda bilo ponovno vraćanje na neki element vrijednosti. I ovdje sad jako pazim na riječi. Naime, ovo pitanje da li je zlato stvarno vrijedno i šta je to vrijednost, to je socijalno pa čak i filozofsko pitanje. Koliko ljudi, toliko odgovora. I ja se zalažem za neku vrijednost, ne nužno zlato. I sad dopusti da kažem koje su te tri grupe glavne. Dakle, možemo ovako reći. Postoje nihilisti. Oni kažu ništa materijalno nije vrijedno. Pa onda ne bi ni zlato bilo vrijedno. I vode se onom logikom što možeš sa sobom ponijeti kada odeš na onaj drugi svijet. Iz materijalnoga ništa, pa onda ni zlato. Drugi bi bili fiziokrati koji kažu jedina vrijednost, stvarna vrijednost je zemlja. I to zato što daje novi život. Zlato nije živo, zlato je mrtvo, ne da nikakvu drugu vrijednost. I treća kategorija ili grupa ljudi koji bi se mogli tako izraziti su merkantilisti koji kažu vrijednost je trgovina, dakle da ti kroz trgovinu zarađuješ nekakvu dobit, a onda je pitanje socijalnog konstrukta, odnosno socijalnog dogovora što je vrijednost. To može biti zlato, ali mogu biti i svinjske polovice ili zemlja ili informacije ili bilo što. Vidimo zapravo da od ove tri kategorije čak u dvije uopće zlato ne figurira kao vrijednost, a kod ove treće, kod merkantilista, da, ali pitanje socijalnog konstrukta. Pitao si me šta bi bilo, odnosno da li bi se trebalo vratiti zlatnom standardu. Osobno smatram da bi to bilo jedino racionalno rješenje, ali sam svjestan toga da u iracionalnim vremenima u kojima živimo, nuđenje racionalnog rješenja je također iracionalno. Tako da, pitanje je što bi trebalo i da li je izvedivo su dvije različite stvari. Ono što mi se čini logičnim, da bi se mogao uvesti zlatni standard, ali isključivo globalno. Imamo informaciju da sljedeće godine u kolovozu 25. zemlje BRICS-a žele kreirati novu valutu koja bi imala pokriće u zlatu. Bojim se da će im to biti loša ideja zato što su na tržištu, to će biti na otvorenom tržištu i može im se dogoditi da neće biti dovoljno likvidni sa zlatom, neće ga imati dovoljno. Kako se može napraviti povratak zlatnom standardu? Zapravo, računovodstveno gledajući, to su samo dva načina i tu imamo dvije varijable. Koliko je ukupna količina zlata i koliko je ukupna količina novca. Nijedno ni drugo nisu egzaktne brojke, nego su samo procjene. S jedne strane, znamo da dostupnog zlata, dakle možda postoji neko nedostupno nama, ljudima, čovječanstvu, ali dostupnog zlata ima 170 tisuća tona. Svo zlato na kugli zemaljskoj poznato stane u kocku 21 metar. S druge strane, sad ide jedan monetarni pojam koji eto, treba znati, to su monetarni agregati. Ja mogu dati definiciju, ali nadam se da ćete razumjeti. 125 miliona, dakle M2, 125 trilijuna, pardon, dolara. Nisam rekao, ukupna vrijednost zlata, koja je tržišna kategorija, pri cijeni 60 dolara za gram je 10 trilijuna. Dakle, M2 monetarnog agregata, a monetarni agregat je financijska imovina iste razine likvidnosti, oko toga se možemo dogovoriti. Mi sad imamo dvije kategorije, zlato 10 trilijuna i novca 125. Kako se to može iznivelirati? To je temeljna ideja zlata. Pomicanjem zareza. Ne, nego svođenjem na istu vrijednost. Ili ćeš smanjiti količinu novca za 12,5 puta, ili ćeš povećati vrijednost zlata za 12 puta. Pa bi onda to značilo da unca zlata košta ne 2000 dolara, nego 25. Šta bi to značilo? To je neizvedivo. Ne postoji političar koji bi to mogao napraviti. Iako je racionalno, to nije izvedivo. Ako bi se smanjila količina novca za 12,5 puta, to bi bila takva kontrakcija ekonomije koja ne postoji političar koji bi to preživio. S druge strane, ako bi povećao vrijednost zlata, to bi značilo najveću transfer vrijednosti u povijesti svijeta. Problem u tome što zlato nemaju svi jednako, nije jednako alocirano, nego neke zemlje su 20 godina za njih najviše skupljale zlato. A koje su to? Kina, Indija, Brazil, dakle zemlje BRICS-a plus Turska. Da li bi globalni zapad dozvolio takvu transfer vrijednosti prema deklariranim svojim neprijateljima? Čisto sumnjivo. Dobro, sad posvetimo se malo i recimo onom što nam priča naša aktualna valuta, koja kao i ove druge nema nikakvo pokriće u zlatu, ali ima pokriće u vjeri u sustav i naravno kao i svaki novac u vjeru da će uspješno cirkulirati. Znači, eto, pojavilo se nakon ovih u našoj povijesti dinara koji su imali svoje priče i kune, euro. Što govori euro? Evo, što nam priča euro sa svojih prednjih strana, stražnih strana, kovanih, papirnatih oblika? Euro je posebna priča. Euro je, ja bih rekao,
Euro je zapravo jedna tužna valuta. Ona ima kovanice i novčanice. Kovanice su namijenjene za nacionalni karakter. One imaju nacionalni karakter i tu priča ok. Dakle, svako se može nacionalno izraziti. E sad tu imamo problem sa tim novčanicama koje bi trebale prezentirati evropsko jedinstvo, odnosno Evropu. Jedan novi identitet. Novac između ostaloga služi za stvaranje novoga identiteta. Kada vidimo što je prikazano, a znamo da su prikazane epohe, stilske epohe, sedam ih ima u Evropi, onda vidimo da te građevine, mostovi koji su prikazani, zapravo nigdje ne postoje. One su nacrtane. Nigdje ne postoje te građevine konkretno da negdje jesu. To zapravo govori dosta o evropskom identitetu. Evo da te ja pitam, ovo je novčanica od 50 dolara. Da li možda €50. Da li možda znaš koje ovo stil prikazuje? Pa rekao bi neki neoklasicizam. Nije. To ti je ova renesansa. Ali zanimljivo je da to ljudi ne znaju. A kako ne bi znali kada zapravo to je jedan iskrivljeni identitet. 99% ljudi to ne zna. U Evropi možda taj postotak nešto manji, možda 98%. Ima jedna jako zanimljiva stvar, a to je Evropska središnja banka je najavila da će za 2 godine od 26. promijeniti totalno dizajn tih novčanica i ponuđeno je 7 tema. 4 su iz prirode, odnosno nature, i 3 iz kulture. Jedna od tih prirodnih tema su rijeke. I sad se postavlja pitanje kako će prikazati oni rijeke. Bilo bi logično da bude recimo prikazan Dunav. Na lijepom plavom Dunavu, to je himna Evropske unije. Ali ako pokažeš Dunav, onda moraš prikazati i najdužu rijeku u Evropi, to je Volga. Ali problem je što je Volga u Rusiji. A onda bi mi, pošto smo punopravna članica Evropske unije, a i Evropske monetarne unije, mogli bi reći da i mi u ovom dijelu imamo jednu lijepu rijeku, na primjer Drinu. I onda vidiš da zapravo tu vodimo jako puno elemenata čak koji imaju politički karakter, koji Evropa jako se udaljava od toga, neće, i onda postoji rizik da napravi ono što je i do sada napravila, da neimenovane rijeke nacrta. Uh-huh. Kako, a euro bi trebao imati identitetski karakter. To da, drugim riječima, sve što postoje već je potrošeno na tuđe identitete, evropski treba izmisliti. Problem nastaje, to je sad čista politika, problem nastaje kada, to u smislu sociologije kažemo, kada identitet stvaramo odozgo. Dakle, ako će netko nametati identitet evropski, onda je lako moguće, čak vrlo vjerojatno, da će sudbina takvog nametnutog, izmišljenog evropskog identiteta imati jednaku sudbinu kao što je, na primjer, imala ideja jugoslavenstva. Ne do Bog da nam se dogodi neki novi evropski rat. Dobro, što se može isčitati u odnosu kune, recimo, i kovanica eura? Po pitanju, recimo, upravo pitanja suverena i pitanja onog tko izdaje, pitanje čemu i kome pripada taj novac. Pitaš me za hrvatsku situaciju? Da. Dobro, dakle, što se tiče Hrvatske, hrvatska pozicija je tu donekle specifična. Dakle, iz hrvatske perspektive mi šta radimo? Čitamo novac. Pa dopusti da napravimo usporedu. Ajde, budi dobar. Imamo sliku iz hrvatske kune i eura, kovanice. Šta piše? Pa nakoliko ja vidim, na jednoj piše Republika Hrvatska 2 kune, a na drugoj piše samo Hrvatska 2023. Dakle, na jednom na kuni je pisalo Republika Hrvatska, na euro piše Hrvatska. Pa da li je to isto? Ili možda postoji značajna razlika? Dakle, sad nastupam kao magister politologije. To da nedostaje pojam republike. Republika je kolos i ne može se dogoditi da se takva riječ izostavi. Ali ako pišeš regije poput Zagorja, Međimurja, Hrvatske u ovom slučaju kao evropska regija. To si jako lijepo rekao. Mi smo zapravo mi našim građanima dajemo naslutiti, dajemo im poruku da Hrvatska više nije republika, nego regija. Republika Hrvatska je država u Evropskoj uniji, Hrvatska je geografski pojam. Smatram to nevjerovatnim da se tako nešto dopustilo i nije mi lakše zato što su to i drugi napravili. Pogledaj primjer Njemačke, ovo je prigodna kovanica. Do 2009. su pisali Bundesrepublik Deutschland, a od 2009. je taj naslov nestao i samo tu kod zvijezdica piše malo slovo D, to bi trebala biti Deutschland. Dakle, ako si je to dozvolila jedna Njemačka, di neće Hrvatska. Ali to ne mora biti tako. Imamo i primjere, evo ga, Republika Latvija, redovna kovanica, njima lijepo piše Republika Latvija. Ali ovdje ima sad jedan drugi problem pravopisne naravi, a to je pitanje padeža.
Znači piše druga... na valuti piše znači, ili imaš nešto što ste reći? Ne, ne, to je druga tema. Dakle, ovo sam htio reći da mi nemamo zločestog nekog u Evropi da nam zabranjuje da piše Republika Hrvatska. Imamo mangupe doma koji su nam to zapravo ukinuli Republiku. Što se tiče imena valute, tko od nas govori 2 euro? Mi govorimo 2 eura. Ovo što piše 2 euro, to čak nije ni engleski jer bi se trebalo dodati s. Ovo je zapravo jedan orvelovski novogovor. Njemcima je super zato što to u njemačkom zvuči onako kako bi oni inače rekli. Ali nigdje ne piše da je euro dobio ime po njemačkoj jer i nije. Nego naprosto nemamo više hrvatski naziv za hrvatsku valutu. Ali Englezi nemaju S za množinu, kao tu pounds. Imaju. Dakle, funte imaju... Ne, ali množinu. Tu euros nema. Da, zato što je to zapravo jedan novogovor napravljen. Mm-hmm. Dakle, nemamo republiku, nemamo jezik. Pazi, upotreba jezika u službenoj stvari, kao što je pravosuđe ili recimo novac, novac nije, neće privatna prčija. Mm-hmm. Dakle, to je važna stvar. Ustavna kategorija, članak 12 Hrvatskog ustava, ima se koristiti hrvatski jezik. Dakle, ja razumijem zašto su napravili, kako da to naprave, da budu svi zadovoljeni. Ne. To je nemoguće, ali činjenica je da nema hrvatskog jezika. Možda su samo trebali staviti veliko E. Dakle, ono što se, kad se govori ono što novac priča, on govori znači o jeziku, govori o identitetu, govori o definiciji zapravo, da kažemo, organiziranja vlasti. I još jednu nam stvar govori, to ne novac, nego naprosto činjenica. To evo, dok sam pisao knjigu, pa sam se išao time detaljnije baviti, to sam ustanovio, pa ne mogu vjerovati sam sebi da se to dogodilo. Dakle, moguće je zamisliti neki scenarij u kojem bi mi htjeli izaći iz eura. Ne kažem da to treba, nego samo takav scenarij postoji. Ne postoji pravno uređeni način kako bi se to napravilo. Niti postoji pravna praksa. Dakle, kada ti, a to je ugovorni odnos, kada ti kupuješ auto, onda u ugovor staviš u slučaju spora nadležan je taj sud. Mi smo predali našu kakvu takvu, možda okljaštrenu monetarnu suverenost, bez imalo i ideje o tome kako bi ju ikada možda mogli vratiti. Mislim da je to zapanjuće. Ja sam razgovarao sa svojim prijateljima, pravnicima, pa su mi rekli, iznenadili su se, rekli su da, tako je, ali su rekli u tom slučaju vjerojatno, to je logika, to je samo pitanje, ali vjerojatno bi se koristio Bečka konvencija o pravu međunarodnih ugovora iz 1969. koja kaže ako se iz ugovora izlazi, on se može koristiti cijeli ili se izlazi iz cijeloga. Drugim riječima, morali bi izaći iz Europske unije da bi mogli izaći iz eura. Pa to su prava fiškalska posla. Ali pitanje je važno. Ako sve te stvari nemamo, nemamo jezik, nemamo republiku, nemamo evropski identitet, jer ga vidjeli smo kako ga kreira, nema ga niko, to nije naša stvar, nemamo način izlaska, ja sebe pitam i gledatelje, a što će nam takav novac? Što će nam to? A mi smo nacionalnu valutu zamijenili za upravo to. I puno smo nacionalne energije uložili da dođemo do takvog novca, a to sve piše. Da. Sve nije ništa nepoznato. Sad je prije nego što još par anegdota sa raznih novčanica koje su cirkulirale ovdje i negdje drugdje. Mm-hmm. Ispričamo, potrošimo malo vremena na pitanje budućnosti novca. Eto, danas svako ko ima sklonost prema numizmatici, imam ja dva numizmatička albuma koja sam kao dječak skuplja, pa da. Uvijek mi je bilo naravno bilo zanimljivo, pogotovo u vremena prije interneta, glava nekog čovjeka, neko neobično pismo, nekad rupica, nekad osmerokutno. I novac je meni ovako bio nekakav temi za neku možda maštovitu priču ili ideju. Međutim, evo i tu ih imamo raznih dizajna, razdoblja i svega drugoga. Mm-hmm. Budućnost novca možda neće pružati toliko prilike da se išta čita iz njega. Pa ukratko, ako nam možete reći, koje su to moguće verzije budućnosti novca? Ja znam da si se ti za ovu emisiju pripremao, pa budi dobar i čitao knjigu. Budi dobar, ajde reci da li znaš koje sam sve opcije, koje sve novci danas postoje? Pa kada se stavi na hrpu, bilo je o njima riječi već nekima u emisiji i tako dalje. Ono, sigurno su tu za početak naravno digitalni novac, kao jedan generalni pojam, sad može biti raznih vrsta. Pa onda je se raspravljalo o alternativnom novcu, raznih vidova. Lokalni novac, to je opet jedna priča koja jest alternativnog novca priča, ali šira. Onda naravno sve je poznati ovaj karbonski, gdje jednom ugljik se preračunava u novac. Naravno, kriptonovac, odnosno bitcoin, i ne znaš što bi još drugo bilo. Univerzalni novac. To je. Da, hvala ti da si ovo rekao, zato što je to stvarno suvremenih novaca, kategorija novaca ima jako puno. Međutim, mene se čini, sad tu malo moram priznat koristim ono što u sociologiji zovemo sociološku imaginaciju, meni se čini da ništa od toga
nije scenarij koji će se dogoditi. Meni se čini da mi idemo ka društvu bez novca. I naše gledatelje koji možda iz kršćanske provenijencije ili kršćanskog načina mišljenja razmišljaju i kažu upa, to je dobar scenarij zato što ćemo se riješiti zlatnog teleta, jel, ano, od novca smo napravili zlatno tele. Nažalost, bojim se da nemam dobrih vijesti, naime, to nije taj scenarij. Društvo bez novca uvijek ide u paketu sa odumiranjem privatnog vlasništva, a novac je dio te priče, odumiranjem države i odumiranjem obitelji. Da su baš ta tri elementa spojena, nisam za potrebe ove knjige svoje ili ove emisije osmislio ja, nego je takav scenarij još prije 2400 godina iskazao Platon u svom utopijskom, ali zapravo krajnje distopijskom dijelu država. Da stvar bude još gora, do realizacije tog društva bez novca se dolazi putem, pazi sad, digitalno-ekološkog fašizma. A mi smo svjedoci tome sve više u svakodnevnici. A čini mi se da je krajnji, da tako kažem, evolucijski put i cilj svega toga zapravo transhumanizam. A znam da je to zapravo tvoja tema. Pa gle, pitanje oblika novca svakako jest dio transhumanizma, jer suvremeni novac više nije predmet. On je cijeli jedan u stvari elektronski sustav uređaja, mjerača i svega drugoga. Znači, tu čak zapravo novac postaje integriran s tehnologijom, što do sad ipak nije bio. On je samo bio predmet možda proizveden. I nastoji se napraviti čovjeka koji bi bio integriran sa tehnologijom. Pa tako, na kraju krajeva postoji ideja o čipu koji bi generirao kriptovalutu na temelju podataka iz ljudskog tijela. Znači, već dvije godine to više nije nova vijest. Da. Eto, možemo ovako sad malo još protrčati kroz neke zanimljive i možda manje, onako rekao bih, sudbinske priče. Ako je također nova priča. Pa eto, spominjali smo prije Josipa Jelačića, a pogotovo je zanimljiva priča sa pitanjem Nikole Šubića Zrinskog i njegovog boravka ili ne boravka na novčanicama, na novcima, na kovanicama i gdje ga ima i gdje ga nema. Pogotovo zato jer svima nama zvoni to priča neko imena iz povijesnih udžbenika, ali već smo i pomalo i zaboravili što se to zbivalo. Podsjetite nas. Je, dakle u knjizi opisujem 50-ak monetarnih priča. Pa onda sad možemo izvući neke koji su onako ko štiklici zanimljivi. Naprimjer, zanimljiva je situacija sa Nikolom Šubićem Zrinskim. Znamo da je on evropski važan vojskovođa bio, Hrvat, još naš čovjek i beskonačno važan i poginuo je 1566. Zašto je bio tako beskonačno važan i kakve su bile mikrosituacije tog vremena? Poginuo u borbi u Sigetu protiv Osmanlija. Dakle, spašavao je od Osmanlija cijelu Europu. Zato je bitan za cijelu Europu. On je nadišao hrvatske razmjere i važan je za Europu. Mi nemamo toliko nacionalno važnih ljudi. Naravno, u 16. stoljeću, sredinom 16. stoljeća, nije baš bilo pitanje nacionalno jasno. Nisu se tako izražavali. Iako njegov unuk 100 godina kasnije u pismu svome prijatelju na latinskom izrijekom rekao znam i ne sporim da sam Hrvat i to Zrinski. Dakle, oni su imali svijest o nacionalnoj pripadnosti, a živio je u Čakovcu. Dakle, zašto nam je u monetarnom smislu Nikola Šubić Zrinski? Zato što ga temu novca sa Nikolom Šubićem Zrinskim su Mađari na svoj prigodni novac stavili 7 puta. Njegovog unuka su stavili 2 puta jer ga smatraju, on je napisao prvi na baroku ep, pardon, na mađarskom, prvi ep na mađarskom iz razdoblja baroka i smatraju ga nacionalnim herojem. Hrvatska nema niti jednu jedinu kovanicu sa Nikolom Šubićem Zrinskim. I sad to vidim, taj nesrazmjer. Mislim da je itekako važan za Hrvatsku, da bi jako mogli lijepo poentirati na tome, ali očito nama to nije dovoljno važno. Ipak, sad smo u prilici, evo ovo je možda poruka Hrvatskoj narodnoj banci i Hrvatskoj kovnici novca, da za 2 godine, 26. će se slaviti 460 godina od Sigetske bitke. Možda je to prilika da na kovanicu od 2 eura stavimo Nikolu Šubiću Zrinskom. Mađarska po vlastitoj volji nije u euru, mi jesmo, to nam je prilika. Da, dobro. Ja živim u Novom Zagrebu u Sopotu, pa smo uvijek krivim okom gledali na Siget tamo preko ceste. Ali mislim to je taj Siget. Da, slavno mjesto.
Zanimljivo je, iz vremena jugoslavenskog novca, iz vremena dinara, potječu poznate priče, čak rekao bih legendarne. Neke su pomalo ušle u kolektivnu svijest i tu se doista može reći što piše novac, što priča novac. A to su priče o Arifu Heraliću i Ali Sirotanoviću. Da. Pa evo, ispričajte nam kako su ta dva lika zapravo se našli na novcu i što se ukratko s njima zbivalo. To su dva radnika i njihova životna priča različita je, ali dobro govori o vremenu kada novac nastaje. Dakle, zašto su baš radnike, rudare uzeli kao motiv u bivšoj Jugoslaviji? Zato što se kroz te ljude nastojao pokazati jedan sretan život radnika. Zapravo, ti si sa temom novca htio prikazati sliku društva kakvu želiš postići. Arif Heralić je, dakle, radnik iz Željezare u Zenici i njegova karakteristika je bila jedan njegov predivan osmijeh. I novinar koji ga je uslikao je vidio da ima posebnog čovjeka pred sobom i taj motiv sretnog čovjeka, sretnog radnika je završio na novčanici. Nažalost, njegova životna priča... Koja vrijednost novčanice? Bilo ih je više, od, ako se ne varam, 10 i 100 dinara i to je bilo vezano za promjenu, devalvaciju valute. Pa nalo su se dodavale slike ostajale. Tako je. Bile su različite novčanice. Ono što znamo da je napravljen i dokumentarni film. Autor je Vojdrag Berčić, a film se zove iz 1967. Devalvacija jednog osmijeha, zato što je on imao jednu jako tužnu sudbinu. A što se dogodilo sporio s njime na kraju? Sporio se za pravo da se njegova lik stavio na novčanicu. Tražio je nekako tantijeme i naravno nije ga dobio i priča je žalosna. Za razliku od njega... Zapravo umro u siromaštvu, mada nije mogo dobiti ni komarić. Ima 11 djece, propio se, sam je rekao da ima običaj 2 litre rakije popit dnevno. Tako da je jedna zapravo tužna slika. A sve što je tražio bio komarić novčanice na koji je sam prikazan? Da. Recimo da je to. No, drugi Alija Sirotanović, sad on je već i na rubu fikcije, možda čak na rubu znanosti. Ono, kako je išla priča s njim, on je čak i poznatiji. On je poznatiji, ali kako vrijeme ide, sve smo sigurni da on zapravo nije lik na novčanici. Ne postoji niti jedan pokazatelj dokaza, to mora postojati u zapisima, da je on stvarno taj. Ali sasvim nevezano da li je ili nije, činjenica da opet imamo jednog radnika koji je trebao prikazati radost života u Jugoslaviji, onoga socijalističkog sustava koji je trebao donijeti neku bolju sudbinu. A kako se proslavio kao Alija Sirotanović, ako se baš ne zna da je to on? Proslavio se zahvaljujući činjenici da je imao nevjerovatne dijaloge sa Titom. I to su bile stvarno ono, čak i duhovitosti. Tito ga je recimo, na primjer, pitao ga je šta treba u životu, šta treba. A on mu je rekao, pa trebam veću lopatu da može više raditi. Inače, on je skidao međunarodne, odnosno svjetske rekorde u brzini vađenja rude iz zemlje, a to je tada bilo jako važno jer se pokazivalo ono ko je jači Jugoslavije, SSSR ili kako već. I na kraju, ipak je on prikazan neko drugo, a ne taj Alija Sirotanović, recimo, koji je zaista postojao. Je, on je stvarni lik, ali nije sasvim sigurno da je on bio na novčanici. Pa evo, možemo još samo ukratko recimo reći nešto o Barbari Celjskoj i s obzirom da je ona tu u Samoboru i tu na Sljemenu na Medvednici imala svoje dvorce i tako dalje. Kako se gdje i zašto ona našla, na kojem novcu? Barbara Celjska ili kod nas više poznata kao Crna kraljica, o njoj je pisao i August Šenoa. Dakle, jedna specifična osoba, iznimno zanimljiva. Prvo je bila žena, drugo je se bavila alkemijom. I imala je u Samoboru, u starom gradu Samoboru, imala svoj alkemijski ured, odnosno mjesto gdje je to radila sa tim alkemijskim stvarima. Probala je od običnog metala dobiti zlato ili srebro. I njene karakteristike su između ostalog, prvo navodno da je bila jako lijepa, sva je bila crna, zato se zove Crna kraljica. Navodno da njeni ljubavnici brojni nisu dočekali jutro živi. Eto, tako jedna osoba koja je ušla u našu tradiciju. Zapravo ona je hrvatska kraljica. A zašto je vezana za monetu? Zato što je zahvaljujući Sloveniji, jer je Barbara Celjska, oni su je stavili kao temu na nokovanicu 2014. Ako odemo još malo južnije, dolazimo do Italije, gdje je opet zanimljivo što priča novac o jednoj povijesnoj krat epizodi koja je danas već zaboravljena, ali to je vrijeme vezano uz pitanje europskog referenduma o Ustavu, odnosno ono što će kasnije biti promijenjeno u Lisabonski sporazum. Tako, pa šta priča taj novac? Evo,
to je ta kovanica. Dakle, ja bih rekao da je ovo skandal. Prvorazredni skandal, politički skandal. Dakle, 2004. godine evropski političari su se dogovorili oko teksta Europskog ustava. I 2005. je Italija odlučila povodom godišnjice toga dogovora oko Europskog ustava staviti to na kovanicu i to su napravili. Međutim, u tih godinu dana je tekst ustava trebao ići na ratifikaciju u zemljama članicama, referendume. I ta, u petom, sad su tu mjeseci važni, u petom i šestom mjesecu ustav nije prošao u Nizozemskoj niti Francuskoj. Drugim riječima, tekst ustava je dobio veliko ne od građana. Građani su okrenuli tom dokumentu leđa. Rekli su to nećemo. Međutim, Italija i talijanska država je u 10. mjesecu inzistirala da taj kovanica sa tom temom Europskog ustava kojim su građani rekli ne, izađe kao tema na novcu. Meni se čini da je to jedno svojevrsno siljenje i ljudi, i procedura, i institucija. Pa na kraju samo se promijenilo ime u Lisabonski sporazum koji ne treba biti ratificiran na referendumu, pa su zapravo isti sadržaj se opet našao primjene. 95% od sadržaja je isto i možda to se, možda se to misli kad se kaže da u Europi postoji demokratski deficit. Okrenimo se sad malo ljepšim temama. Naravno da mnoge novčanice pokazuju glave nekih ćelavih ljudi, političara, neke imaju lijepe dizajne. Međutim, mnogi od njih prikazuju zaista lijepe krajolike i zbog toga ih je i zabavno na kraju krajeva iskupljati. Pa evo, vi ste planinar, bili ste prije koju godinu po pitanju svetih vrhova koje ste i tako i obilazili u svom životu više puta. Kako ste imali sa planinama na novčanicama? Je li bilo planina koje biste, pokazat ćemo neke novčanice, a koje su vama ovako ostale kao nekakav dojam da su ostavile? Tema prirode je relativno česta na novcu, na novčanicama i na kovanicama. Mi smo imali biljke i životinje na kunama. Na novčanicama nismo imali planine, sad konkretno govorim za planine. Imala u doba NDH je bila jedna novčanica 1000 kuna na kojoj je prikazana stilizirana planina i ispod je pisalo Velebit, dakle nema uopće spora. Tema planina je čest motiv na novcu zato što su ljudi vezani za svoje planine. Upravo na tragu onoga što smo razgovarali prošli put u emisiji, planine su ljudima svete. I onda naravno da takve teme, identitetski sa velikim nabojem, za razliku od eura koji nema nikakav emotivni naboj, euro je zapravo sterilan novac, ali kad stavite konkretnu planinu, ne izmišljenu, nego konkretnu, onda to ljudima stvara identitetsku sliku. Primijetio sam, to bi trebalo možda detaljnije se time pozabaviti, ali zemlje koje su više nacionalne, kao što je bila recimo Jugoslavija ili kao što je sad euro, kad stavlja takve teme, gotovo nikad ne imenuje planinu, nego ostavi otvoreno, kao ono da se ne bi nekoga favoriziralo. Iz današnje perspektive možda budemo pokazali novčanicu. Zadnja novčanica koja je bila iz Jugoslavije u opticaju kod nas je prikazivala stiliziranu planinu, a tek se poslije i to posredno prema položaju vrhova moglo pretpostaviti da je u pitanju planina Kopaonik u Srbiji. Mm-hmm. Ali to nije pisalo, zato što možda bi netko iz druge nekog dijela bivše Jugoslavije imao nešto za protiv da se ova planina nađe, a ne neka druga. Pa dobro, evo kad svi vole nekako malo prisvojiti tog malo likovnog prostora na novcu ili bar neku emotivnu vezu prema tome stvoriti. Evo ovih zadnjih dvije minute možete nam vi ispričati i zbog čega i kako ste tako nekako istaknuli vezu između braća i novca. Da. Tako da možemo tako završiti sa potpunom, kako se to kaže, prisvajanjem vrijednosti novca na neku vašu može. Priču. Može. Zadnji put kad sam gostovao ovdje, tad sam završio emisiju sa voljenim otokom Braćem, pa je red je da to i sada napravimo. Naime, i otok Brač, odnosno jedan konkretan Bračanin, je također ušao u monetarnu povijest Hrvatske. Naime, u mjestu Sumartin na otoku Braču 1904. godine rodio se Mario Puratić, dakle to je ovaj čovjek, koji je, kako to biva u cijelo 20. stoljeće, otišao trbuhom za kruhom u bijeli svijet. I tamo je napravio stvarno svjetsku slavu zato što je bio veliki izumitelj i osmislio takozvani koloturnik. Evo to je dakle jedan mehanički stroj, koloturnik. S tim koloturnikom on je napravio revoluciju u ribarstvu.
To je stroj, mehanički uređaj koji je omogućio ribarima da izvlače teške mreže, koje su teške jer je mokre pa su vlažne pa su teške. Još kad je ulov unutra, onda je to baš teško. Omogućio je da to ide puno, puno glađe. Dobio je međunarodnu nagradu Ujedinjenih nacija 75. Za taj uređaj. Dakle, velika faca. Njega je za taj uređaj taj uređaj je na novčanicu od $5 stavila 1972. velika svjetska sila Kanada, i to na reversu, dakle na drugoj stranici, to se vidi. Dakle, nije izrijekom spomenut naš Bračanin, ali u spomen na njegov uređaj to su stavili na novčanicu, tako da je Brač ima svoj trag i na novcu. Every little bit helps. Tako, sve može kad pomaže. Hvala, i do neke sljedeće sad učinim zanimljive priče vezane uz novac, jer kada se spoji povijest, sociologija i numizmatika, zbivaju se stvarno različiti uvidi i teke teme koje su sasvim prozaične, svakodne zapravo u sebi kriju nevjerojatne u stvari sadrže, pa čak i pouke. Kako je jedan numizmatičar rekao, moja struka mi dođe kao žena, kao supruga, a numizmatika kao ljubavnica. E, u tom slučaju prepuštam vas vašoj numizmatici i doviđenja i do neke sljedeće prilike. Hvala ljubav. Evo, hvala i vama na pažnji. Poznata stara fraza glasi neka novac priča. Ona obično znači da puko hvala nije dovoljno. No večeras se pokazalo da novac doista priča i da ima što za reći, a naravno da ima ponešto i za prešutjeti. U sve to, taj predmet, možda taj mali komarić metala ili papira, u sebi sadrži čitave ekonomske sustave, sudbine ljudi, razloge za pokretanje ratova, kao i nešto rijeđe mira, no i njega ipak puno lakše naći uz laku noć.